svaki narod mora imati elitu, to je jasno i meni i tebi, to je, znači nikad u povijesti nismo mi, um, nismo mi bili bez nekakve elite, sad da li ta elita se tebi sviđa ili se ne sviđa u datom trenutku, to je, to je nešto što ono je pitanje koje ti kao čovjek iz naroda možeš komentirati, da li se ti s njima slažeš ili se ne slažeš. I tu je jako često mišljenje elite i mišljenje naroda se razilaze i, i onda ono, elita se svrstava uz on, one interese globalno, koji, koje smatra će dugoročno donijeti svojem boljitku, makar na uštrb naroda. Mislim, često su nekad u doba monarhije kraljevi imali dogovorene brakove među sobom, među svojom djecom, koji možda jesu, možda nisu bili u interesu naroda, ali svakom slučaju su bili, bili u interesu kralja. I čak nekad nisu bili u interesu vlasnika zemlje, odnosno feudalaca, ali ono, to je kraljev nekad imao dovoljno moći da to provede i onda je to proveo i imali su zajednička kraljeca, imali su savezništva, imali su... Znači, vodili su neku svoju politiku koja, ono, narod se tu uglavnom nije puno pitalo. Ko je onda suveren u nekoj zemlji, kako bi se reklo? Je li to elita ili je narod? Znači, Ustav kaže, znači sam, vlast proizlazi iz naroda i pripada narodu. A onda vidiš da se rade stvari koje su potpuno protivne interesima naroda, a elita ih gura. Čija je to elita? Je li ta elita onda lojalna nama, građanima, koji smo suvereni u ovoj zemlji, ili je lojalna nekome drugom? I kome je lojalna? Ako pričamo u hrvatskoj eliti konkretno. Pa u konkretnom slučaju vidimo jako svrstavanje uz pro-EU stranu i, i donekle uz pro-američku stranu geopolitički i uz pro-EU stranu e, ideološki, ajmo reći, lokalno-evropski. Tako da, mi zapravo nekih drugačijih političkih opcija, čak i, i ovi suverenisti su relativno marginalni, e, domovinski pokret je pitanje šta će biti na nekom budućim izborima, to je opet ono, Stvar koja je uspjela zbog Miroslava Škori i njegove pjevačke karijere, ljudi nažalost glasaju za celebrity, vjerojatno da se Džiboni kandidira, onda bi ljudi glasali za Džiboni, a da se Toni Citinski kandidira, onda bi glasali za njega, nije, nije to neko ideološko glasovanje, tako da, Uh, vidimo to svrstavanje uz određene ono globalne trendove gdje mi kao država koja je na periferiji želimo biti u skladu sa trendovima, želimo biti moderni, želimo biti. Šta ćemo tamo? Zašto bi morali biti moderni? Jednostavno, ono, želimo biti dio ekipe koja se smatra sebe važnom na, na svjetskoj sceni, koja se smatra da piše povijest, koja se smatra da. Uh... Ali kakva je to ekipa? Znaš šta, to, je, to je pitanje koje se meni najveće. Ok, je li, ovaj, je li zapad bolji dio svijeta ili nije. Neki dan je Joseph Burel rekao da je Europa vrt, a oko njega je džungla i da ta džungla želi napasti taj vrt. Je li Europa vrt. Ova ja današnja Europa, taj. govorimo o ovome što sada Evropska unija konkretno, sa ovom političkom nomenklaturom, sa tim ljudima koji nas vode nekamo. Ja mislim je... da je taj način razmišljanja vrlo opasan. Zato što se e, ljudi, ljudi koji, koji guraju priču o zapadu kao bastionu slobode i, i, i ono, najboljem mjestu. Znači, po naše, meni se to osobno ne sviđa iz nekih on ajmo reći imperijalnih po, ono, razmišljanja, imperijalnih poziva kao mi smo najbolji, imamo najbolji sustav vrijednosti, želimo ga nametnuti svima. Znači, to, ja, ja s time ne, mislim... Je li to kulturna je, hegemonija neka? Neka brojke, kulturna hegemonija. Ja, ja, meni se taj način razmišljanja ne sviđa. Ja, apsolutno ja smatram da naprosto svijet je veliko mjesto i postoje različiti ljudi i različiti društveni sustavi koji im pašu. ima mjesta za sve. Ja, tu imam, mi ja mislim da ima mjesta za neka pluralizam. I, I tu bi i ono, opet, vratio se na ono, ono, kršćansko vrijednosti koje ako ti smatraš da nisu najbolje na svijetu ti si naravno heretik isto tako i ove liberalne vrijednosti ako ti smatraš da nisu najbolje za sve u svakom trenutku ti si heretik takvog sustava ja tu apsolutno ono mislim da postoji prostor i za drugačije društveno ali na stranu to znači to je ono naprosto smatraš da neko drugi ima pravo organizirati sebe kako želi e, problem je u tome što ljudi na zapadu jako često imaju dojam da kad bi ljudi u Kini mogli, oni bi srušili komunističku partiju. A to, ja ne vidim taj dojam. Ja sa kinezima ja. koje sam upoznao na zapadu, nisam, mislim kad sam ja razgovaram s njima, oni nemaju ništa protiv komunističke partije, njima se ta vlast sviđa.